Draga, stvarno mogu vezati staž iz Bosne za njemačku mirovinu. Naravno da možeš, brate, bez ikakvih problema. Kako će mi to pomoći Njemačkoj? Pa gledaj, pod broj 1, ako to uvežeš u njemački mirovinski sustav, imat ćeš više godina iskustva, znači svaki mjesec se može računati. Pod broj 2, ako si kojim slučaju na vizi, trebaju ti stalni papiri, puno ćeš brže doći do 60 mjeseci uplata u mirovinski sustav u Njemačkoj. I pod broj 3, ako si pod kolektivnim ugovorom, znači radiš, morat će poslodavac dati veću plaću, zato ti ćeš kao biti u većoj lon štufi. Čekaj, da mogu i školovanje uvežem. Naravno, ali samo školovanje koje se završava nakon 17. godine, znači 4 razred srednji ili fakultet. I još jedna dobra stvar, ako ti je žena kojim slučajem bila na Elternsajtu i odgajala dite, ima pravo svaku godinu odgoja diteta na 34 eura više mirovine u Njemačkoj. Sve detalje o tome kako uvezati vaš radni staž iz inozemstva u njemačku mirovinu i kako dobiti mirovinu za odgoj djeteta u Njemačkoj, pogledajte na linku u mome profilu. Idem ja to odmah pogledat, drago. Ajde brate, ajde.